sa svetim Antunom i sa svima svetima, uzdamo se da će nam njihov zagovor potrebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasanje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuje u vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Benediktom i biskupom našim Vladom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si na sebi stekao. Sliži molbu svoje zajednice, koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta i blagi oče milostivog sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koje u tvojoj ljubavi prijeđuše s ovoga svijeta. Dobrostivo brinu u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi. U Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. O Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi pomoću svetom čemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Evo jaganica Božije, evo onoga koji oduzima grijeh svijeta. Blago ovima koji su pozvani na Božju jagnjeću. A što drugo reći, ova kiša je blagoslov svetog Antona, pa evo da odmah iskoristim na početku da svima vama dragim čuntičanima i čuntičankama čestitam blagdan svetog Antuna. A ono što mogu bar malo dobiti od vas za uzvrat je sigurno jedan veliki pljesak. Ujedno sretan imendan Antima i Antonijama, Antunima. Jel vas ima? Da čujem. Slabi ste mi nešto. Idemo mi polako, nemamo šta čekati, što prije krenemo, to će prije kiša prestati. Pa dakle, dragi gosti, dragi prijatelji, još jednom dragi čuntičani, izuzetno mi je zadovoljstvo što vas mogu pozdraviti sve skupa, što smo ponovno zajedno i to u sklopu proslave, dakle, blagdana svetog Antuna Padovanskog i ujedno, naravno, povodom 7. Antunovskih susreta. Ove godine s nama su uz domaćine i Plješivica, Moslavec, Glinska tamburica, dakle u svakom slučaju bit će veselo kako to obično i bude svake godine. A podsjetimo se kako je uz cjelodnevno druženje naravno
i svete mise uz vjernog svom Čuntiću patera Žagara, kojeg evo posebno pozdravljam ovom prigodom. Naravno, moram spomenuti, moramo se podsjetiti kako je ipak pater Žagar taj koji uz veliki trud nastoji sačuvati ovu vrijednu baštinu i tradiciju, pa je i prošle subote predstavljen i zbornik radova 8 stoljeća Čuntića 1211. do 2011. Jedna prekrasna obljetnica, jedna prekrasna tradicija koja se kroz tolike godine prožima ovim našim krajem, pa naravno opet smo i ove godine tu upravo iz razloga da se to sačuva, da budemo svi dio ove prekrasne tradicije. Naravno, neću puno pričati, moramo se požuriti da što prije zapjevamo i zaplešemo kako bi rastirali ove oblake, ali moramo se također zahvaliti pokroviteljima gradu Petrinji, Županiji Sisačko-moslavačkoj i naravno uvijek prisutnim sponzorima Tvornici Gavrilović i pekarama Edi i Beriša. Prije nego što zapjevamo i zaplešemo, pozivam gospođu Katicu Radošević, predsjednicu Kulturno-umjetničkog društva Čuntićanka, da nam se i obrati u ime domaćina s nekoliko riječi. Dobar dan želim svima. Sve vas lijepo pozdravljam i zahvaljujem što ste ovdje s nama, posebno našima gostima kulturno-umjetničkim društvima koji su unatoč ovoj kiši odazvali se, došli su da uljepšaju ovaj dan i proslavu našeg Antuna. Neka bude veselo. Hvala. Hvala Kaji, a prije nego što nam domaćini zaplešu, podsjetimo se i o njihovom radu, o njihovoj povijesti, kako je to sve krenulo. Dakle, osnovani su 2003. godine kako bi njegovali kulturnu baštinu našeg kraja i da se ne zaborave pjesme koje su se pjevale u našim selima Čuntiću, Prnjavoru, Dragotincima i Kraljevčanima. Počeli su s 8 članova, danas ih je 25. Nastupaju redovito na smotrama folklora u mjestima naše županije. Snimili su božićne običaje na Radio Zagrebu, sudjelovali su u emisiji Bakina Škrinjica, Radio Kvirinusa 3 puta, kao i na Petrinjskom radiju u emisiji Nek zvone tambure. Narodna nošnja njihova osvojila i prvo mjesto na smotri u Sunji, na što su ponosni posebno. Posjeduju tkalački stan na kojem su neke članice vrlo spretne, tako da izrađuju ručnike i ostalu tradicionalnim tkanjem i prstanjem. Te svako Lovrenčevo u Petrinji sudjeluju izložbom svojih ručnih radova. Svake godine organiziraju dakle Antunovske susrete gdje ugoste mnoga društva. Neke članice imaju dara, talenta za glumu, pa su došli na ideju da osnuju dramsku sekciju i da na taj način prezentiraju svoje stare običaje i prikažu kulturnu baštinu našeg kraja. Kulturno-umjetničko društvo Čuntićanka. Naša župa Svetoga Antuna, to je nama ko kraljeva kruna. Zvijezdice danice ne zalazi, rano je, rano je, rano je, zlato moje. Zvijezdice
Da čujemo još jedan pljesak. Lijepo su nam zapjevali, zaplesali, a sad idemo dalje. S nama su dakle i kulturno-umjetničko društvo Lička izvorna skupina Plješevica iz Zagreba. Lička izvorna skupina Plješevica djeluje u Zagrebu od 1994. godine. Okuplja većinom raseljene žitelje podplješevičkih sela Istočna Lika, koji žive već nekoliko desetljeća u Zagrebu. Ljubav prema rodnom kraju iskazuju pjesmom i plesom izvodeći izvorni program prema sjećanju iz svoje mladosti, te obnavljajući narodnu nošnju. Sa svojih 35 članova nastupali su na mnogim smotrama folklora diljem Hrvatske. Voditelj skupine je Martin Hećimović. Ono s čime će nam se danas predstaviti je Pavenka, predsvatovski običaj podplješevičkih sela. Pavenka je narodni običaj koji se održava nedjelju dana prije svatova u kući mlade. Tada se plete vijenac od trave pavenke uz prigodnu pjesmu. Djever i mlada lome šuplji kolač koji se zove sreća, a poslije se skupljaju darovi. Kad je sve gotovo, pjeva se i igra kolo. Zapjevajmo i zaigrajmo.
Svekrva je donijela sriću. Sad će mlada i diver lomit, pa ćemo vidjeti čija je srića veća. Ajde! Srića veća! Neka je tvoja srića veća, ali ako Bog da, ti ćeš biti naša najveća! A sada ćemo vidjeti kako ćete darovati moju Katu. Ona je bila jako dobra cura, pa da vidimo koliko ćete je skupiti darova. Dajte mi Zera prvo ramije, da ja bolje mogu divani. Živjeli vi meni svi? Kome se svekrva odronila, donila veliki nikaš. Ali je, to je nešto malo. Požurili su se mladenci, nije stigla napraviti otkrit polet. Danas se mladi žure, odjednom vele, ajmo i gotovo, mora biti. Tetka Dragica, moga ulica Grge, donila je gaće platna. To je platno tkano jedno po drugom. Vidite kako je dosta dugačko, široko, izaće prave muške gaće.
a bit će dosta za tur, a bome i utur. Tetka Jele donijela je fini erkani ručnik. To je ručnik tkan u 4 niti. Pa kad se ujutro mladenci obrišu s njim, bit će još lipši i rumeniji. Eto tako, hvala vam lipo ste darovali moju katu. Dođite u nedjelju su svatovi i doneste joj što god još. Odlomi se grana, joj gorana, joj gorana. I divojka od ovoga stana, od ovoga stana. Ne plačite za njom, mili moji, za njom, mili moji. Ona ide jer je dragi voli je, dragi voli. Pivaj kume, nek svako reći, nek svako reći. Nek se čuje
A vidjet ćemo tko će biti uporniji, kiša ili mi. Mi u svakom slučaju ne odustajemo. Predstavit će nam se dakle i kulturno-umjetničko društvo, Hrvatsko amatersko kulturno-umjetničko društvo Glinska tamburica iz Gline. Društvo je osnovano 1994. godine u prognaničkom naselju Novočiće kraj Velike Gorice. Cilj osnivanja bilo je očuvanje naših običaja, pjesama i plesova Glinske Banovine. Prvi nastupi bili su za naše prognanike i vojnike, a već te godine bilježe i 3 gostovanja u inozemstvu u Republici Italiji. U 18 godina djelovanja nastupali su diljem Lijepe naše od Krapine do Osijeka, od Kaštela do Zagreba. Izdali su i 2 knjige. Jedna je monografija društva u povodu 10 godina rada, a druga govori o običajima, pjesmama i plesovima Banovine Glinske. Organizatori su i međunarodne smotre folklora pod nazivom Ivanje u Glini, koja se održala 6. godinu za redom. Dječja folklorna skupina djeluje od 2001. godine, a danas broji 40-ak djece u 2 sekcije folklornoj i tamburaškoj i rade pod budnim okom 2 stručna voditelja. Njihova životna dob je od 8 do 16 godina starosti i oni su budućnost ovog društva. U ovoj godini broje nekoliko nastupa u Jastrebarskom, Velikoj Mlaki i Glini, a do kraja godine očekuju još 10-ak nastupa. Pa evo, uživajmo dakle u sljedećim minutama uz Hrvatsko amatersko kulturno-umjetničko društvo Glinska tamburica iz Gline. Hvala vam puno, hvala vam od srca svima što ste evo danas ovdje s nama za Svetog Antuna. Uvijek postoji ona bolja strana zašto se nešto događa, zašto nešto mora biti tako kako je, pa ćemo još jednom protumačiti da je ovo blagoslov Svetog Antuna. Bili vi nama svi skupa, živi, zdravi, veseli, naravno sljedeće godine ponovno veselo od srca proslavili Svetog Antuna Padovanskog.
Još ću se samo zahvaliti, nismo uspjeli vidjeti naše prijatelje iz Kulturno-umjetničkog društva Moslavec iz Volodera, jer njihove nošnje također su vrlo fine, to je jedan ipak poseban rad i ne smiju na kišu, što je naravno razumljivo, ali evo, reći ću nekoliko riječi o njima, a sljedeće prigode već će biti da ih ponovno vidimo i uživamo uz njihove nastupe. Dakle, to je tradicija izvornog folklora koju njeguju još od 1913. godine, kada se osniva tamburaški zbor, a nešto kasnije i dramska sekcija. Zbog sve veće potrebe za očuvanjem naše kulturne i povijesne baštine osnivaju se 1963. i plesna sekcija. U obliku kakva je danas, premda se društvo pojavljuje i na smotrama prije Drugog svjetskog rata. 1969 počinje i kontinuirani rad s djecom. Cilj društva je izvući sve što se da iz škrinja i zaborava i u što izvornijem obliku prikazati duh i život ljudi našeg sela i Moslavine. Društvo broji 100-tinjak članova u više sekcija, plesačka, tamburaška, pjevačka, dječja. Do sada su ostvarili mnoge nastupe diljem Hrvatske, nastupali na svim velikim smotrama, Vinkovačke jeseni, Đakovački vezovi, međunarodnim smotrama, inozemstvu, Italija, Mađarska, Austrija, Njemačka, BiH, te snimili 10-ak emisija za HTV. Evo, još jednom hvala gostima iz Kulturno-umjetničkog društva Moslavec, Plješivice iz Zagreba, Glinskoj tamburici i naravno hvala našem domaćinu Kulturno-umjetničkom društvu Čuntičanka i vidimo se!